U prvom dijelu seminara će veći naglasak biti na rekreaciju, odnosno poboljšanje stabilnosti trupa kod rekreativnih vježbača. Tako za početak moramo poštivati jedan preduvjet, odnosno naučiti naše klijente kako će postići optimalnu poziciju trupa. Tako da ćemo zamoliti Marina odmah da se okrene bočno, da nam oslobodi ovaj prostor za prikaz. Prva i osnovna stvar koju moramo naučiti naše klijente je da podvuku zdjelicu pod sebe. Znači, što se često događa, dolaze nam klijenti sa anteriornom tiltom ili imaju problema najviše u izbočenim prsima. Tako da prije početka bilo koje vježbe od ovog prvog dijela moramo ih naučiti da postignu optimalnu poziciju, znači da podvuču svoju zdjelicu pod sebe i da normalno uspravno stoje u uspravnom položaju. Kad smo to postigli, dobili smo paralelan odnos između naše zdjelice i naših rebara. Što se tiče glave i vratne kralježnice, ona će biti uspravno uz tijelo i nećemo tražiti od naših klijenata da rade neke forsirajuće izdahe i udahe, nego da normalno dišu kao u svakodnevnom životu. Tako da ćemo još jednom naglasiti prije izvedbe svake vježbe podvući svoju zdjelicu pod sebe da dobijemo paralelan odnos, jer ako zdjelica nije podvučena, vidimo da nikako ne možemo dobiti taj paralelan odnos i onda većina opterećenja pada na lumbalni dio kralježnice, što nikako ne želimo. Što se tiče ovog principa, on će nam još omogućiti da se što veći broj mišića trupa aktivira i površinski i dubinski sloj i da će još jednu dodatnu sigurnost našim klijentima prilikom izvedbe bilo kojih od ovih svih vježbi. Ono što je problem, što ljudi kompenziraju. Znači, ako imate malo tilt, sad si tu i radiš neke potiske i onda jednostavno je udar na donji dio leđa. I kasnije je to povezano i sa nekim drugim stvarima. Znači, onda i mobilnost ramena i sve. Znači, jednostavno jedno se nadovezuje na drugo. Imate dosta sportaša koji dižu ogromne težine, znači jednostavno su spremni, međutim velika mogućnost povrede upravo zato što ne koriste te principe koji bi trebali. Tako da neovisno da li je riječ o rekreativcu, da li je riječ o sportašu, ako ne zadovoljavate principe, veća je mogućnost povrede. Jedina stvar što je malo teže osvijestiti kod rekreativaca nego kod sportaša, sportaši bolje osjećaju svoje tijelo i na taj način to brže ulove. Sa rekreativcima malo, naravno, motorički nisu toliko jaki jer su ovo ipak selekcionirana populacija, treba će malo više vremena, ali kad to shvate, kad to osjete, onda je to to. Jer nije samo stvar da vi sad pokažete, to čovjek mora osvijestiti da i bez vas aktivira i da to jednostavno primjenjuje. Čak i u nekim drugim stvarima kad radi neke svakodnevne aktivnosti. Tako je, u sljedećim videima će biti također i prikazano neke od metodskih vježbi upravo za postizanje te pozicije, tako kad vam dođe novi klijent još nije upoznat sa tom stvari, postoje i neke metodske vježbe da ga to naučimo. Tako da ćemo kroz prvi dio seminara ponavljati te stvari, možda ćemo čak biti malo i dosadni što se toga tiče, ali opet te vježbe su jako učinkovite i donose rezultate. Vi morate uvijek posvetiti dio treninga, znači pogotovo kada vam dođe novi klijent, da li je to rekreativac ili sportaš, da ga naučite principe treninga. Znači kada radite čučanj, kad radite bench, kad radite neke vježbe mobilnosti, udah, izdah, tako i ovo. Znači morate naučiti kako on treba biti pravilan kod pojedinih vježbi, kako treba aktivirati mišiće trupa, kako treba stajati. Znači jednostavno to će možda biti njemu dosadno ili njoj na početku, uzet će vama vremena, ali to je neko ulaganje u budućnost jer kasnije ćete onda moći nadovezati druge vježbe. Ne možete odmah krenuti sa nekim transformacijskim procesima, sa nekim naprednim razvojnim treninzima i vježbama ako niste zadovoljili ove normalne principe. Znači vi dosta vremena ćete možda posvetiti da naučite sportaša i rekreativca pravilno disanje. Znači te stvari isto rješavaju puno toga. Onda naučite trup, naučite određeno izvođenje vježbi, aktivacije, kasnije se nadovezuje aktivacija i gluteusa i stopala da šarafite i ruke, da aktivirate latissimus i slično. I to će vam sve pomoći da vježba bude stvarno učinkovita, ali nije dovoljno vježbu izvoditi, nego stvarno morate na pravilan način sve aktivirati, taj obrazac pokreta kad govorimo o pokretima i aktivacija mišića koja je potrebna. Ako krive mišiće uključujete krivi pokret, krivo ovo, onda jednostavno nećete dobiti efekat i znači veća mogućnost povrede, a to je ono što želimo izbjeći.